Dragi gosti, uzvanici, članovi, simpatizeri i prijatelji stranke Pravde i povjerenja, dame i gospodo, dobrodošli na osnivačku skupštinu podružnice SPP-a Ljubuški. Posebno mi čast i zadovoljstvo čini, a vjerujem i vama ovdje nazočnima, što možemo pozdraviti cijenjene uzvanike, i to predsjednika SPP-a i predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Živka Budimira. Do predsjednika SPP-a i zastupnika u zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Željka Asića. Do predsjednika SPP-a odvjetnika gospodina Ragiba Hadžića. Članove predsjedništva SPP-a gospodina Milu Andrića i gospodina Tihomira Šarca. Jednim pljeskom pozdravimo i gospodina Dragana Čuljka, člana predsjedništva HSP-a doktora Ante Starčevića. Radno predsjedništvo stranke Pravde i povjerenja podružnice Ljubuški predlaže gospodina Ivicu Vizentanera za predsjednika podružnice. Ima li drugih prijedloga ili kandidata za predsjednika podružnice? Ako nema, ovakav prijedlog dajem na glasovanje. Tko je za?
Protiv? Suzdržan? Hvala. Konstatiram da je za predsjednika stranke Pravde i povjerenja podružnice Ljubuški izabran Ivica Vizentaner, te mu ujedno čestitam i želim uspjeh. Za dopredsjednike podružnice Ljubuški predlažemo Ivana Pavlovića i Peru Rašića. Ima li drugih prijedloga? Ima li drugih prijedloga za dopredsjednika podružnice Ljubuški? Ako nema, ovakav prijedlog dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem. Konstatiram da su za dopredsjednika stranke Pravde i povjerenja podružnice Ljubuški izabrani Ivan Pavlović i Pero Rašić. Njima također čestitam i želim uspješan rad. Za tajnika podružnice Ljubuški predlažemo Zdravka Nižića. Ima li drugih prijedloga? Pretpostavljam da nema. Tko je za ovakav prijedlog? Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem. Konstatiram da je za tajnika stranke Pravde i povjerenja podružnice Ljubuški izabran Zdravko Nižić. Slobodan Markotić, Igor Bradvica, Ivica Vranješ, Milan Jelavić, Damir Pavlović, Aleksandar Artuković, Milan Šekerija i Danijela Šoš. Ima li drugi prijedloga za članove izvršnog odbora podružnice Ljubuški? Ako nema, dajem ovakav prijedlog na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Konstatiram da je predloženi izvršni odbor jednoglasno izabran. Za predsjednika nadzornog odbora predlažemo Ivicu Vranješa, a za članove Stipu Đajića i Mladena Bradicu. Ima li drugih prijedloga za predsjednike i članove nadzornog odbora? Ako nema, dajem ovakav prijedlog na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem. Konstatiram da je izabran nadzorni odbor podružnice Ljubuški i to u sastavu predsjednik Ivica Vranješ i članovi Mladen Bradvica i Stipe Đajić. Pozdravljam sve prisutne. Na današnjoj osnivačkoj skupštini stranke Pravde i povjerenja podružnice Ljubuški prisustvovalo je 144 člana. Sukladno statutu stranke Pravde i povjerenja, sve odluke donesene na skupštini su pravosnažne. Za donošenje odluka, skladno poslovniku o radu, potrebna je natpolovična većina, što znači 73 glasa od prisutnih članova. Hvala. Poštovane dame i gospodo, članovi i simpatizeri stranke Pravde i povjerenja, uvaženi gosti, cijenjeno rukovodstvo stranke Pravde i povjerenja, na čelu s predsjednikom gospodinom Živkom Budimirom, uistinu mi iznimna čast i zadovoljstvo sve vas skupa večeras ovdje pozdraviti. Ponajprije bih vam zahvalio na ukazanom povjerenju. Biti predsjednikom stranke Pravde i povjerenje, podružnice Ljubuški, jest uistinu čast, ali ujedno i odgovornost. Stoga večeras ovdje pred vama s ove govornice poručujem da ću kvalitetno i odgovorno obnašati povjerenu mi dužnost. Večeras vam je prezentirana kombinacija iskustva, mladosti, znanja, iskrenosti i dobronamjernosti. Navedeno je nužno u ovome vremenu u kojem živimo, budući da su političari i političke stranke kod naroda izgubili na vjerodostojnosti, iskrenosti i ozbiljnosti.
ono što mi govorimo i radimo jest ono u što zaista vjerujemo i za čega čvrsto stojimo. Svojim razmišljanjima i djelovanjem, dosadašnjima i budućim, pokazati ćemo da su pomaci nabolje u ovom posrnulom društvu zaista mogući. Brojni su problemi u općini Ljubuški. Neću ih sada ovdje navoditi. Međutim, prioritetnim problemom s kojim se nužno moramo uhvatiti u koštac jest siromaštvo. Dakle, iz dana u dan u općini Ljubuški sve više onih koji žive na rubu egzistencije. Sve više onih obitelji koji se jutrom bude pitajući se što će njihova djeca toga dana objedovati. Dakle, s tim problemom mi se ovdje u općini Ljubuški moramo uhvatiti u koštac. Pojedinci su nastojali i nastojati će i u buduće omalovažiti naš ugled i rad. No to nas nipošto ne smije i neće pokolebati u našem radu za opće dobro. Na koncu poruka svima onima koji osporavaju nama pravo na vjeru i naciju. Biti Hrvat, nadasve katolik, znači biti misionar u sredini u kojoj obitavamo na način da suzbijamo mržnju, zatim vjersku, nacionalnu i rasnu diskriminaciju, te promičemo i borimo se za dobrobit svih, za ljubav, mir, pravdu i povjerenje. Hvala još jedanput na ukazanom povjerenju. Dragi mještani, prijatelji, dragi gosti, prije svega želim vas sve lijepo pozdraviti te izraziti neizmjerno zadovoljstvo što vas vidim ovdje večeras u ovoliko velikom broju. Ujedno bih htio iskoristiti priliku te vam se zahvaliti na ukazanom povjerenju. Kao što znate i u što ste upućeni, prilikom izlaska iz stranke u kojoj smo djelovali, koji se dogodio vama svima manje više poznatih razloga, bili smo u potrazi za nečim normalnim. U potrazi za nečim gdje bi mogli provoditi politiku za opće dobro u pravom smislu te riječi. Razmišljajući, sastajući se i razgovarajući, naišli smo na jednu stranku. Stranku pravde i povjerenja. Prateći podrobnije sami rad stranke, njena načela i djelovanje, shvatili smo da je to prava stranka za nastavak našeg političkog djelovanja. Istina, u samom početku postojala su mala kolebanja. Sumnje koje su polako nestajale tijekom sastanaka i razgovora s raznim ljudima. Kolebanja i sumnje kojima se gubi svaki trag ulaskom večeras u ovu dvoranu, u kojoj nalazim nešto što mi daje snagu. A to ste upravo vi. Ova masa ovdje. Ova kritična masa koja zajedno s nama, koja zajedno sa mnom, teži nekim promjenama. Teži nekom koraku, pa tamo bio korak i u prazno, jer i to je nešto. I to je puno bolje od ovog sadašnjeg stanja. I to je neka promjena. U zadnje vrijeme malo više obraćam pažnju na iseljavanje stanovništva s naših krajeva. I to ponajviše mladih ljudi. Ljudi koji su prisiljeni ići kao nekad trbuhom za kruhom. Ljudi koji ostavljaju svoje najmilije, obitelj, domovinu i odlaze. Kad uzmemo sve činjenice u obzir, te svjesno razmislimo o ovom prethodno navedenom postupku, hoćemo se složiti. Hoćemo, dragi prijatelji, jer nama je svima jasno da ovdje trenutno nema alternative. Ali ako obratimo pažnju na srce, ono kaže ne, niste u pravu, ne bježati. Ostanimo ovdje i stvorimo alternativu zajedno, jer najlakše je pobjeći i upravo tu jest problem. Jer ako bi svi mi tako obježali, zapitajmo se gdje bi se sutra vratili. Zapitajmo se da li bi uopće imali šta pokazati svojoj djeci o domovini iz koje potječu. Zbog toga vas, dragi prijatelji, molim, držimo se zajedno. Držimo se kao jedna cjelina, jer samo tako možemo uspjeti. Jer samo tako možemo savladati zlo i napraviti neke promjene. A upravo stranka pravde i povjerenja je takva stranka, demokratska stranka.
Stranka kroz koju se može čuti glas svakog čovjeka, u kojoj svaki čovjek ima pravo na svoje mišljenje. Kad kažem demokratska, mislim da se uistinu poštuje svaki čovjek kao biće, te da se ni od jednog čovjeka ne pravi idola. Jer nije demokracija kad kažem ja sam jednako dobar kao vi, nego je demokracija kad kažem vi ste jednako dobri kao ja. Pojedinac sam po sebi ne čini nikakvu stranku, nego se stranka sastoji od neke cjeline. Pa vam stoga poručujem danas s ovog mjesta ovdje. Stranka pravde i povjerenja nije samo gospodin Živko Budimir. Stranka pravde i povjerenja nisu ni ostala tijela stranke zajedno s nama ovdje danas izabranima. Stranka pravde i povjerenja ste upravo vi. Zajedno s nama. Kritična masa ljudi koji smo se sastali manje više iz istih interesa, a to su promjene. Koje upravo i možemo ostvariti kroz ovu stranku, ali samo slogom, odlučnošću i upornošću. Stoga vas još jednom molim dok nije kasno, držimo se zajedno jer samo tako možemo čuvati ovu rodnu kruju. Hvala lijepo. Meni je posebno zadovoljstvo vidjeti ovdje veliki broj mladih ljudi, ja ću se danas obratiti samo mladima. Mi, muzejske starudije i fosilizirani ostaci prošlosti, očigledno smo preživjeli svoje, na vama ostaje. Čuli ste iz katekizma Katoličke crkve riječ dostojanstvo. Jedan od temeljnih ciljeva ove stranke je da se vrati dostojanstvo svakome od vas. Vi ste za svoje roditelje blago. Vi ste za naše društvo također blago. Svako od vas može biti Einstein, svako od vas može biti književnik, svako od vas može biti inženjer, ali do sada niste imali šansu. Stranka pravde i povjerenja neće zapošljavati Dajčića, Tečića i ne znam nijakoga, neće nikome davati i nuditi ministarske pozicije, ali će vam dati šansu. Pridružite nam se i kad nam se pridružite, omogućit ćemo vam da budete dostojanstveni. A dostojanstven je samo onaj koji ne mrzi, koji nije ksenofobičan i koji zna što u životu hoće. Mlada gospodo, molim vas lijepo, vodite računa da ne budete opterećeni mržnjom, jer ako ste opterećeni mržnjom, sadašnji vlastodržci time od vas prave buduće vojnike za neke buduće ratove u kojima ćete vi izginuti za neke nove tajkune i neke nove prodavače magle. Nemojte to sebi dozvoliti, suviše ste nam dragocijeni. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo, evo, prije svega, poštovano radno predsjedništvo, poštovani gosti i visoki dužnosnici stranke Pravde i povjerenja, poštovani gosti iz drugih stranaka, zahvaljujem se na vašem dolasku, poštovani stranački prijatelji i simpatizeri stranke Pravde i povjerenja, sve vas skupa pozdravljam i izražavam svoje zadovoljstvo vašim dolaskom u ovako velikom broju i zahvaljujem se na tome. Moram odmah na početku ovako reći da ovi mladi ljudi ovako jako dobro vode ovaj skup i dobro su ga organizirali i čini mi se vode vremena i od dužini trajanja skupa zbog utakmice koja slijedi, pa su skratili to da se samo ja obratim, ali nekad dobro. Ako ja slučajno otram, pošto ja znam nekad predugo govori, slobodno vi mene upozorite da ja skratim, da ne bi zadali utakmicu. Još nešto želim reći odmah na uvodu. Dolazeći ovamo danas sjetio sam se jednog od svojih prvih javnih istupa kao političar i to baš upravo ovdje u Ljubuškom. Ljubuški je za mene uvijek bio posebno inspirativan zadržati govore. A to je iz razloga što sam ja Ljubuški uvijek doživljavao i posebnom sredinom u Bosni i Hercegovini. Sredinom, ispričavam se, koja je obilovala intelektualcima, sredinom koja je uvijek znala prepoznati političku zbilju, ali ne samo političku zbilju, nego prepoznati i određene političke pravce ili namjere onih
koji su nam suprotstavljeni. Za razliku od nekih drugih sredina gdje uistinu postoji određena politička kratkovidnost, Ljubuški je kroz povijest pokazivao da to zna vidjeti. I zato sam se uvijek u svojim obraćanjima u Ljubuškom pomalo i osvrtao onoga što ja smatram nekim strateškim političkim djelovanjem i onome čemu smo mi iz takvog strateškog političkog djelovanja izloženi. Pod tim mi mislim na hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, mislim na Bosnu i Hercegovinu u cjelini, ali i na Republiku Hrvatsku. I to bez imalo uvijanja kažem na svakom mjestu. Pa ću reći i večeras ovdje, rekao sam i u razgovoru sa udruženjima proisteklim iz armije Bosne i Hercegovine, vi imate jedan razlog boriti se za Bosnu i Hercegovinu i za njeno očuvanje u ovim postojećim granicama, a ja imam dva razloga. Pa su mi oni pogledali malo u čudu kako to ja mogu imati dva razloga, a oni jedan. A onda sam im ja na njihov upit rekao zašto je to tako, odgovorio sljedeće. Vi ste rođeni u Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina je vaša država i vi se za nju borite. Ali zaboravljate činjenicu da sam i ja rođen u Bosni i Hercegovini. Da je ovo moja zemlja jednako koliko i vaša, da su moji korijeni ovdje jednako duboki kao što su i vaši, i da samim tim imam razloga boriti se za ovu zemlju. I iz njeme nikada niko neće otjerati. Mogu samo otići svojom voljom. Jednom su moji roditelji otišli njihovom voljom, pa sam ja odrastao u Hrvatskoj. I to je taj drugi razlog zbog koga se borim za Bosnu i Hercegovinu u ovakvim granicama. Jer ja Republiku Hrvatsku volim jednako kao i Bosnu i Hercegovinu. Republika Hrvatska je moja druga domovina. U njoj je rođeno dvoje od moje troje djece. U njoj su sahranjeni moji roditelji. I duboko sam uvjeren u to da bi raspad Bosne i Hercegovine ugrozio i tu drugu domovinu koju volim. Jer bi Republika Srpska ovakva kakva jeste postala dio Srbije i na taj način bi Srbija izašla na granicu sa Hrvatskom duž rijeke Save i u Kninsko zaleđe da se ne zanosimo i na time bi bila ugrožena i druga država koju ja volim. No o tome ću malo kasnije u ovom drugom dijelu. Stranka Pravde i povjerenja je formirana u 4. mjesecu ove godine. 13.4. da budem precizan. I tada je usvojen statut Stranke Pravde i povjerenja kojim su definirani 5 osnovnih ciljeva Stranke Pravde i povjerenja. Ja ću večeras vama izložiti te ciljeve i pokušati u najkraćim crtama reći i zašto su to ciljevi Stranke Pravde i povjerenja. Pa je prvi cilj Stranke Pravde i povjerenja očuvanje Bosne i Hercegovine u postojećim granicama. Već sam se dijelom osvrnuo na to i rekao jedan razlog zašto je to naš cilj. I upravo iz toga, kako bismo potvrdili da je to naš cilj, osnivačke skupove Stranke Pravde i povjerenja i na općinskoj razini započinjemo intoniranjem himne Bosne i Hercegovine. Ne želimo se ponašati licemjerno kao neki drugi, koji kada pređu Ivan Planinu, onda slušaju himnu Bosne i Hercegovine, a kada se vrate ovdje u Hercegovinu, onda na skupovima koje organiziraju ne žele intonirati i slušati himnu Bosne i Hercegovine. No usto moram reći i sljedeće. Stav Stranke Pravde i povjerenja, a to je isto također jedan od ciljeva, jeste da svaki narod u Bosni i Hercegovini ima pravo na svoje simbole, ima pravo na svoju himnu, ima pravo na sve ono što pripada narodu. Pa obzirom da je ovo većinska hrvatska sredina, uz himnu Bosne i Hercegovine intonirana je i himna hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Očuvanje Bosne i Hercegovine u postojećim granicama moguće je samo uz realizaciju drugog cilja Stranke Pravde i povjerenja, a to je puna i istinska jednakopravnost naroda u Bosni i Hercegovini. Svjesni smo toga da je trenutno nemamo. I nije u funkciji na način na koji bi trebala biti, iako je ugrađena u Ustav Bosne i Hercegovine. I svakodnevno se može čuti, pročitati i iskaze raznih političara, između ostalog i mojih, gdje tvrdim kako hrvatski narod u Bosni i Hercegovini nije jednakopravan i nije jednakopravan i u Federaciji Bosne i Hercegovine. No ono što propuštam i ja, a posebno drugi političari istaknuti kada to kažemo, a to je propuštamo reći ili zapitati se barem,
jesu li drugi narodi u Bosni i Hercegovini jednakopravni. Svi mi znamo da je već samim brojem Hrvata hrvatski narod ugrožen jer je najmalobrojniji. A posebno ako ne funkcioniraju institucije u zemlji kao što ne funkcioniraju kod nas. Jer ne može niti pojedinca, niti cijeli narod, odnosno kolektiv, zaštititi niti jedna politička stranka, niti pojedinac, mogu samo institucije zemlje, a te institucije jesu i zakoni, odnosno provedba tih zakona od strane institucije. Govoreći znači o jednakopravnosti hrvatskog naroda, i vrlo često ističemo, hrvatski narod nije jednakopravan u federaciji, pa onda kažemo nije jednakopravan u Varešu, Kaknju ili nekim drugim sredinama gdje je baš malobrojniji. Ali takvi propuštaju uvijek reći da je u Republici Srpskoj gotovo potpuno izbrisano svako pravo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. No s druge strane ne zapitamo se je li bošnjački narod jednakopravan u sredinama gdje smo mi Hrvati većina. Jesu li Bošnjaci jednakopravni u Livnu, Tomislavgradu, Ljubuškom, Čapljini i u drugim sredinama u Mostaru, tamo gdje smo mi većina? Kada bi ih zapitali, dobili bi odgovor, nismo jednakopravni. I činjenica je da nisu. Kao što nisu, ni rekao sam, Hrvati u Sarajevu, Tuzli, jer je jednostavno ova zemlja organizirana na način da to ne osigurava ljudima koji u njoj žive. A samim tim, sustav te zemlje nije dobar. I svi oni koji organiziraju vlast u ovoj zemlji, na takav način djeluju protiv nje. Nebitno iz kojeg naroda dolaze, nebitno iz koje političke stranke dolaze. Budućnost ove zemlje moguća je samo na jedan način. A to je da sva tri naroda, odnosno svi građani ove zemlje, budu jednakopravni na svakoj stopi ove zemlje. Treći cilj ove političke stranke jeste borba protiv korupcije. Svi znamo da je korupcija pošast ovoga društva. Na svim ljestvicama se nalazimo pri vrhu, ali ne po malom postotku korupcije, nego po vrlo velikom postotku korupcije u ovoj zemlji. I čudno je kad takvi stavovi i te riječi dolaze iz usta čovjeka koji je osumnjičen za organizirani kriminal, pa se u toj nekakvoj optužnici nalaze i neka koruptivna djela. Vrlo je čudno to slušati iz usta toga čovjeka. No međutim, realnost je takva da je sve to što je meni urađeno, urađeno iz tog razloga što sam postao najveća prijetnja upravo onima koji se nalaze na vrhu koruptivne piramide u Bosni i Hercegovini. Svojim djelovanjem, svojim stavovima i načinom na koji te stavove prezentiram. No neće to mene zastrašiti, ja ću nastaviti djelovati na isti način kao što sam djelovao i do sada, bez obzira što to oni poduzimali sa nakanom da promijene moje političko djelovanje, da me otjeraju iz politike ili smjeste iza rešetaka kao što su to već i bili uradili. No malo prije u jednom razgovoru ovdje rekoh, nije ovaj narod naivan. I narod je prepoznao što se to događa. I vjerujte mi, ni 5 godina mog političkog djelovanja ne bi mi donijelo takvu političku popularnost ili rejting kakav mi je donijelo upravo to što su mi uradili u ovoj godini. I gdje god dođem, ljudi mi na ulici govore, predsjedniče, svaka čast, samo izdržite. Nemojte odustajati. I ja na to kažem, neću. Ne morate se brinuti, neću odustati. A zašto je ta korupcija toliko veliki problem u našem društvu? Pa iz tog razloga što se procjenama određenih političkih analitičara otprilike od općinske razine pa do državne razine i svih proračuna koji postoje u Bosni i Hercegovini oko 1 milijardu maraka, dobro ste čuli, 1 milijardu maraka pretoči u raznorazne džepove putem korupcije. Da li su to stranački džepovi ili osobni, to je sad u ovom trenutku manje bitno. Bitna je posljedica. A to je da zemlja koja i ovako jedva da ima sredstava, odnosno financija za normalno funkcioniranje, i ta sredstva gubi na taj način, zadužuje se kreditno u Međunarodnog monetarnog fonda, a izostaje mogućnost bilo kakvog razvoja takve zemlje. I posljedice toga biti će, što nam se i dešava u zadnje vrijeme, nova kreditna zaduženja, upadamo u ralje Međunarodnog monetarnog fonda,
sve dok ne dođemo u poziciju da potpuno izgubimo poluge upravljanja našom zemljom. I ne predamo ih drugima u ruke. I ovo eri ovakvoj prisluškivanja, jer svaki dan čujemo i slušamo koliko se i koga prisluškuje, nitko se od nas ne zapita kako to da oni ne znaju što to rade ti ljudi i ko su to ti koji provode takvu korupciju. Kako to da niko ne ispituje nekoga ako prije ovoga rata nije imao ništa ili je došao u Bosnu i Hercegovinu sa dvije kese u rukama, a danas ima ogromno imanje. Znaju oni vrlo dobro tko su ti koji to rade, međutim oni njima odgovaraju. Jer oni takvi dovode nas u poziciju kao zajednicu da smo sve zaduženiji i da gubimo mogućnost upravljanja samim sobom, na koncu će to rezultirati time da će drugi upravljati nama. Četvrti cilj Stranke pravde i povjerenja jeste razvoj gospodarstva. I nije on četvrti zato što mi smatramo da je on manje bitan od prethodnih. Nego evo, iz prostog razloga što ne možemo ni zamisliti razvoj gospodarstva u Bosni i Hercegovini ako se ne obračunamo sa korupcijom. Ako ju ne svedemo na razumnu mjeru. Jer nema zemlje u svijetu u kojoj nema korupcije. I koliko god se trudili, nikad ju nećemo u potpunosti obrisati. Neki su joj zakon, ne u Sjedinjenim Američkim Državama, ali zovu lobiranje. Pa se prate tijekovi novca koji su upravo to što mi zovemo korupcijom. Gdje netko intervenira, to oni kažu lobira, da neko dobije posao, pa se to onda honorira, zna se koliko je to. Na velikim ciframa to nisu postoci kao kod nas. Jer ovakvi postoci kakvi kod nas postoje, ja mislim da ne postoje nikad. Kod nas ima situacija da korupcija bude 90%. Znači, da bi gospodarstvo krenulo, mi moramo obračunati se sa korupcijom. Pa prije svega ova sredstva koja sam malo prije spomenuo, a koja su ogromna, da uložimo u razvoj infrastrukture koja će omogućiti razvoj gospodarstva. Nema više državnih poduzeća u onom smislu kako je to bilo u prijašnjem sustavu, pa da sad država svoj novac ulaže u poduzeće i otvara radna mjesta, to se više neće događati. Ali zato možemo stvarati okolnosti, ambijent. Zato možemo donositi zakone koji će imati olakšice u sebi za one koji će ulagati svoj novac, ili za one izvana koji će ulagati novac zato da se otvore radna mjesta u Bosni i Hercegovini. A na koncu, zašto ne bismo i svoj novac koji imamo dali putem Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine ili nekih drugih bankarskih institucija i na taj način stvorili mogućnost ljudima koji imaju želju, znanje i htjenje pokrenuti nekakav posao u Bosni i Hercegovini da taj novac dobiju jeftino. A ne da ga dobiju po kamatama od 10 i više posto. Što im već u samom početku uništava posao. Pa im onda još netko zatraži, nije malo kamata, nije dovoljno kamata 10%, daj meni 5% što sam ti osigurao kredit. I onda te ljude dovedemo u situaciju da je nemoguće pokrenuti posao, jer odmah u startu kreću sa gubitkom. I peti cilj ove stranke jeste Bosna i Hercegovina zemlja znanja. Mi moramo naše ljude, mlade ljude, djecu, kroz obrazovni sustav pripremiti za ono što ih u društvu očekuje. Nekadašnji obrazovni sustav u onom bivšem društvu, mi stariji koji smo ovdje to znamo, imao je dvije komponente. To je odgojna i obrazovna. Danas i ovu odgojnu više ne spominje, a kamoli da je ima. A dijete koje provede izvan kuće 6 do 8 sati i prepušteno je upravo tim koji mu drže nastavu, koji ga obrazuju, jednostavno on ga na određeni način i odgaja, htjeli mi to priznati ili ne. Roditelji u današnje vrijeme, pogotovo radeći u ovakvim uvjetima, oni koji imaju sreće raditi, a oni koji nemaju zbog pokušaja da nešto pronađu, više vremena za svoju djecu gotovo i nemaju. I ako i u obrazovnom sustavu izostavimo tu odgojnu komponentu, onda ćemo jednostavno doći u situaciju da ćemo imati cijelu jednu, ne jednu, nego nekoliko generacija koje će biti vrlo upitni. Po svim aspektima. Što se samog obrazovnog sustava tiče, odnosno razine znanja koja se stiče u školama u Bosni i Hercegovini. Nedavno jedna anketa pokazala koja je provedena, a to je rađena usporedba količine znanja koju djeca dobiju nakon završene osmogodišnje, upozoravaju me već da sam produžio, nakon osmogodišnje škole i srednje škole,
u Aziji i u Europi je usporedba radi. Pa se pokazalo da djeca Azije imaju daleko veće znanje nego što ga imaju djeca Europe. To je bilo iznenađenje za Europsku uniju. E onda se radila nakon toga detaljna analiza kakva je to prosječna razina znanja. Govorimo o prosječnoj, ne onim biserima od djece koje, hvala Bogu, imamo. Kakva je to prosječna razina znanja i u europskim zemljama nakon završene osmogodišnje srednje škole. I pokazalo se da je Bosna i Hercegovina na dnu ljestvice. I to je objavljeno nedavno. Prije nekih 2 mjeseca. I moramo se zapitati gdje to idemo i na koji to način pripremamo svoje mlade za ono što ih očekuju u životu. I jedan treći aspekt tog obrazovnog i odgojnog sustava, ono što trebao bi biti odgojni. Nažalost, poslije svih ovih ratnih dešavanja u Bosni i Hercegovini, ono što je postalo žalosnom činjenicom jeste da postoje institucije, neću reći cijeli obrazovni sustav, u koji u djecu ugrađuje mržnju, nesnošljivost. Ja Bogu zahvaljujem što sam prošao rat, 5 godina rata i nikoga ne mrzim. Bogu zahvaljujem jer smatram da je svaka osoba koja mrzi hendikepirana osoba. I ne želim da netko u moje dijete usađuje mržnju. Ne želim da mi neko hendikepira dijete. Imam ja ovako stari malo dijete koje tek treba krenuti u školu. I zato govorim i moje dijete. A vjerujem da je većina stavova vas ovdje koji sjedite isto tako. To su ciljevi Stranke pravde i povjerenja. I mi ih istinski želimo realizirati. Biće njih još, ali ovo je 5 temeljnih ciljeva. I prije nego što završim svoj govor objašnjenjem o imenu stranke, moram vam još nešto reći. A to je vezano za ovo o čemu sam govorio na samom uvodu. U ovom tjednu, precizno utorak, bio sam u Fojnici na 20. obljetnici ubojstva fratara Franikice i fra Leona. To se dogodilo 1993. godine, 13.11. Bio sam prisutan promociji knjige koja se zove Pucanju fratre i promociji dokumentarnog filma o Franikici koji je bio gvardijan Fojničkog samostana. I imao sam ja određene spoznaje o tome, no međutim ne takve kao koje sam dobio kada sam pogledao taj dokumentarni film i poslušao odlomke iz te knjige. I prije nego što kažem svoj zaključak o tome što sam tamo vidio, koji sam i rekao u društvu fratara nakon same projekcije filma, reći ću vam riječi koje je izgovorio Franikica. Slobodan je samo onaj čovjek koji ne ugrožava ničiju slobodu. To je misao koja mi je ostala duboko urezana u sjećanje i nikada ju neću zaboraviti. Drugo o čemu je govorio Franikica u zadnjem intervju koji je dao i za koji sam ja duboko uvjeren da je razlogom zašto je ubijen, a to su bile sljedeće riječi. Bosna i Hercegovina je moja domovina i ja ju volim. Ja sam Hrvat iz Bosne i Hercegovine i nemam rezervne domovine. Gdje god odem, ja sam stranac. Samo se ovdje osjećam na svome. Još jedan čovjek, vaš sumještanin, koji je imao gotovo identične stavove, ubijen. Ja ga nisam imao sreću upoznati, niti mogu govoriti da puno o njemu znam, ali znam da je dijelio te iste stavove. Govorim o Blažu Kraljeviću. I nisu samo Hrvati zbog toga ubijeni. Ubijani su i neki Bošnjaci zato što su Bosnu i Hercegovinu doživljavali takvom o kakvoj mi danas govorimo u Stranci pravde i povjerenja. Ubijani su i neki Srbi. I to od svojih naroda. Zašto nekome smeta takva Bosna i Hercegovina? E sad ću vam pojasniti zašto. I to je ono što kažem da me Ljubuški uvijek inspirira kada govorim u Ljubuškom o politici. 2000. godine
započeo je projekat promjene strateških odnosa u Bosni i Hercegovini, koji je proizvod memoranduma 2 Srpske akademije nauke i umjetnosti, koji je usvojen 97. godine. Dobro ste čuli, 97. godine. Taj memorandum definirao iste ciljeve kao memorandum iz 86. godine, samo je promijenio metode, ne više ognjem i mačem, nego diplomacijom i politikom ostvariti zacrtani cilj, a to je Velika Srbija. I tada 2000. godine započinju aktivnosti u realizaciji toga plana. Započinje povratak Srba u samo 4 općine u Bosni i Hercegovini. Ne vraćaju se u Sarajevo, gdje ih je bilo 180.000 prije ovog rata i okolicu Sarajeva. Ali se vraćaju Drvar, Grahovo, Glamoč i Bosanski Petrovac. 2008. godine na lokalnim izborima po prvi puta u tim općinama načelnici Srbi, općinska većina Srbi. 2012. potvrđeno dvotrećinska većina u Drvaru, dvotrećinska većina u Grahovu, dvotrećinska većina u Petrovcu. Nadpolovična većina u Glamoču. Grahovo graniči sa Republikom Hrvatskom. Tamo je granični prijelaz Strumica. Ovi momci koji su zajedno sa mnom bili u ratu, odnosno nisu sa mnom, nego smo zajedno bili u ratu, dobro znaju o čemu govorim. S druge strane granice nalaze se dvije općine, Donji Lapac i Srb. Općinska većina, oba dvije općine Srbi. A te dvije općine graniče sa Kninom. I svako se razuman mora zapitati, a zašto povratak samo u te 4 općine? Zašto ne u Sarajevo, koji je glavni grad Bosne i Hercegovine? Jesu. Nakon potpisanog Dejtonskog sporazuma, 180.000 Srba dragovoljno napušta Sarajevo. 45 dana nakon Dejtonskog sporazuma. E to je taj politički projekat o kome ja govorim i koji je razlogom da se svi zapitamo kakva je to naša politika, gdje nas to vodi i što će biti posljedice takve politike. Da ne duljim više, jer zaista sam uzeo previše vremena. Zašto Stranka pravde i povjerenja? Zašto stranka koja u sebi nema nacionalni predznak? Zato što sve stranke koje imaju nacionalni predznak i koje su do sada ovih 17 godina nakon rata, nećemo govoriti o ratnim vremenima i izbijanju rata i uzrocima izbijanja rata, djeluju na način da uvjeravaju svoj narod da ga štite od drugih, a u stvari pljačkaju svoj narod. Pa tako, SDA opljačka Bošnjake, HDZ Hrvate, malo im je pomogao u ove 4 godine dok su bili na vlasti, SDP, SDA opljačka ovoga, sve pomalo, i HSP isto tako pomože, tako je. HDZ-u, tako je. I SDS i SNSD opljačka Šestrke. A s druge strane, imamo situaciju u kojoj ne možemo biti vjerodostojni i govoriti o tome da želimo Bosnu i Hercegovinu koja je zajednica jednakopravnih naroda i građana, a opet se predstavljati da štitimo samo interese jednog naroda. I ono što, kada mi to Hrvati postavljaju pitanje zašto, zašto ja kao general HVO-a nema u stranci koju ja vodim nacionalnog predznaka, ja onda odgovaram sljedeće. U zastupničkom domu Parlamenta Federacije sjedi 98 zastupnika. Od toga 26 Hrvata, evo tako žele. 24 Hrvata, evo čak sam i dva previše dodao. Od 24 Hrvata, 16 Hrvata je kroz stranke sa hrvatskim nacionalnim predznakom. Znači, ni jedna trećina Hrvata. Da svi Hrvati u Bosni i Hercegovini izađu na izbore, mi ne možemo dobaciti do jedne trećine zastupnika, odnosno da imamo više od jedne trećine. A s druge strane, imamo činjenicu da jedan dobar dio Bošnjaka, pa da bude vrlo kritičan, najmanje 30% koji žive u Bosni i Hercegovini, hrvatski narod ne doživljavaju kao neprijatelje, nego žele poštenu i dobru suradnju sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini. No i ti Bošnjaci kada izađu na izbore, glasaju za bošnjačke stranke, isto kao što Hrvati glasaju za hrvatske stranke. A onda te bošnjačke stranke koriste i kapacitet koji su im oni dali i djeluju u vladi federacije, djeluju u parlamentu federacije na način da štite
samo interese bošnjačkog naroda i to često na štetu Hrvata. A ja moram ovdje reći ovako, pored onoga što je rekao Franikica, slobodan je samo onaj čovjek koji ne dira u ničiju slobodu. Ja moram reći, sreta može biti samo onaj čovjek koji svoju sreću ne gradi na nesreći drugih. A to se odnosi i na narod. Ako svoju sreću gradimo na nesreći drugih, onda možemo biti sigurni da će to rezultirati i našom nesrećom. I onda je prirodno, nakon takvih stavova, da imamo jednu stranku koja neće imati nacionalni predznak, ali koja će zasigurno jednako, kvalitetno i iskreno štititi interese i Hrvata i Bošnjaka, ali i onih Srba koji su spremni, jednako kao i mi, djelovati u interesu Bosne i Hercegovine i jačanju institucija ove zemlje. Zato bez nacionalnog predznaka. Zašto pravde? Zato što Bosna i Hercegovina nije pravedno društvo. Je pravna država. Ima ustav, ima zakone. Ali kako se ti zakoni provode? Smatramo da pravda kao kategorija u društvu potpuno izostaje u Bosni i Hercegovini i da moramo biti barem minimalno pravedno društvo da bismo mogli kvalitetno funkcionirati. Zašto povjerenje? Pa zato što više niko nikom u ovoj zemlji ne vjeruje. Počelo je sa nepovjerenjem koje smo izgradili, odnosno koje je stvoreno u ratu, pa su onda političke stranke, upravo ove o kojima sam malo prije govorio, i itekako ustrajale na tome da to povjerenje, nepovjerenje, još dignu na još višu potenciju, pa imamo potpuno nepovjerenje jednih naroda prema drugima u Bosni i Hercegovini, pa se onda to na koncu prometnulo i u nepovjerenje unutar jednog naroda jednih prema drugima, oni koji ne pripadaju istim političkim opcijama, oni koji su nekim, žive u drugim regijama. Pa evo tako, Hrvati Srednje Bosne više gotovo da uopće ne vjeruju Hrvatima Hercegovine. Ni Posavina, isto tako. Ne vjeruje ni Hrvatima Hercegovine, ni Hrvatima Srednje Bosne. Imamo situaciju u kojoj Bošnjaci Bihačke krajine ne vjeruju Bošnjacima koji su u Sarajevu. To znamo mi koji se krećemo malo više, Tuzlanska regija ne vjeruje Sarajevu. Vjerujte mi da imaju stav o Sarajevu gori nego što ga vi imate. Onda dođemo na koncu do toga da imamo nepovjerenje u obitelji. Više ni u obitelji, otac sinu, sin ocu, muž ženi, žena mužu, više ne vjeruje. E može li takvo društvo naprijed? Ne može. I minimum onoga što nam je potrebno jeste graditi povjerenje. Na čemu se povjerenje gradi? Ma na iskrenosti, na otvorenosti, na uvažavanju jedni drugih. Tako se gradi povjerenje. I evo, ja bih time i završio. Stranka Pravde i povjerenja zaista je opredjeljena, iskreno. Kao što sam vam ja večeras iskreno otvorio svoje srce i rekao koji su to motivi mog političkog djelovanja, mi smo opredjeljeni iskreno provoditi ovo o čemu govorim. Vjerujem da ste i vi, zato i jeste ovdje i pozivam vas jer je ovo zaista njiva koja nije uzorana. Zasučimo rukave i izgradimo bolje društvo od ove Bosne i Hercegovine. Hvala vam lijepo.